prije nego što bi se ujutro, kad bi se probudio, otvorio oči, on bi na komadiću papira, naslijepo s nekoliko poteza, brzo nacrtao bitni dio svoga sna, dok mu se još nije potpuno izbrisao iz sjećanja. Te kad bi u mraku završio tu grubu crtariju, koja će mu kasnije poslužiti kao podsjetnik da svoj san naslika u cijelosti, on bi napokon otvorio vjeđe i prozore. Ovim je riječima Radovan Ivšić opisao svog dugogodišnjeg prijatelja i suradnika Matiju Skorijenija. Skorijeni je bio hrvatski slikar naive, suosnivač Društva naivnih likovnih umjetnika Hrvatske, soboslikar, rudar, ličilac, vojnik, ali za nas, za Prešićane, on je bio slikar koji je volio sanjati, a snove nam je ostavio u trajno sjećanje. Što ime Matija Skorijenija znači za grad Zaprešić? Znači jako mnogo. Pogotovo za ono što mi nazivamo starim Zaprešćanima, znači autohtonim Zaprešćanima. On je za taj krug ljudi naš matek, čovjek koji je živio s njima i koji je na kraju svoja djela, koja su postala svjetski poznata, poklonio Zaprešiću. I to je nešto na što su Zaprešćani izuzetno ponosni. I oni ga vole zato jer je on bio dio zaprešićkog života, ali i dio jednog velikog, čudnog svijeta kojeg možda mnogi od njih nisu mogli razumjeti, ali su ga osjećali preko njegovih slika, preko njegovih crteža i bili su, znači, dio tog njegovog sna, tog njegovog stvaralaštva i velikog svijeta umjetnosti, Pariza, Njemačke. Znači, matek je za Zaprešić ono što mi danas hrvatski zovemo neizbrisiv brend. Kada govorimo o slikaru Skorijeniju, trebamo dublje ući u njegove snove, njegove sanjarije i svijet u kojem je živio. Ostanite s nama i upoznite svijet Matije Skorijenija. Matija Skorijeni rođen je u Veternici kraj Golubovca u Hrvatskom Zagorju. Bio je sedmo dijete oca Jure i majke Magde. Do svoje 12. godine bio je pastir te je pomagao roditeljima u domaćinstvu. Zbog siromaštva Mati je bilo uskraćeno adekvatno školovanje, no učio je pisati od starije braće. Kasnije je pohađao tečaj na kojem su se učile osnove povijesti umjetnosti i različite slikovne tehnike. Već tada se smatralo da je bio drugačiji, da je čudno slikao, no njegov stil tada je bio prepoznat. Skorijeni je još u mladim danima pronašao pristup slikarstvu, a nikoga nije oponašao. On je krenuo zapravo i imao jednu određenu naobrazbu. On je pohađao likovne radionice i obučavao se, učio se slikarskom zanatu. Nije dakle samonikao s ceste, doslovce, kao alternativac, nego je i nešto znao o umjetnosti i o slikarstvu. U mladosti Skorijeni je bio regrut u Zagrebačkoj vojarni. Sudjelovao je na talijanskoj i ruskoj fronti, oduševljavao se željeznicama, dok je radio kao pružni radnik, rudar, soboslikar. Tek 1966. potpuno se posvećuje slikarstvu, kada odlazi u mirovinu, a svoje posljednje dane proveo upravo u Zaprešiću. Što mislite, zašto je Matija Skorijeni odabrao baš Zaprešić? Opa, tu je kriva bila i ljubav. Naime, Mateka su u Zaprešić, odnosno u Zagreb, dovele željeznice. On je rođen u Veternici kraj Zlatara, znači on je Zagorec. Međutim, volio je željeznice i željeznice su ga dovele u Zagreb, gdje je on naučio i slikati. On je u Vinku Jeđutu, dakle, jednom željezničkom kudu, učio stvarno tehnike slikanja i crtanja. Znači, ne može se reći za njega da je on samouk. A onda je tu bila kriva i Hanika. Zadnja kuharica na dvoru, Anke Jelačić, koja je, ljubav ide malo i kroz želudac, koja ga je zavela i svojom ljepotom, svojim šarmom, ali i svojom kuhinjom. I tako se Matija Skorijeni skrasio u Zaprešiću. Skorijeni je prvu nagradu za slikarstvo dobio 1959. godine u Minhenu.
Zatim su slijedile brojne nagrade, priznanje i ordeni rada za umjetničko stvaralaštvo. Danas ga sva njegova postignuća svrstavaju u niz istaknutih predstavnika umjetnosti 20. stoljeća. Naime, Matija Skurjeni je slikao ono što je sanjao, ali ti snovi su vrlo često zapravo bili utemeljeni iz stvarnosti. Dakle, kada ga je neki lik, neki razgovor, neka situacija u gradu ili situacija sa prijateljima potakla da to preradi u snu, on je to drugi dan odmah brzo naskicirao na papir i nakon toga napravio sliku. Tako da je ovaj norec inspiriran posjetom zoološkom vrtu. Baš kako je sam slikao i stvarao slike koje su podložne različitim interpretacijama, tako se Skurjenija svrstava u naivne umjetnike, odnosno umjetnike koji su u svom stvaralaštu pokazali crte nadrealizma. Reći ću odmah da je on jedan od rijetkih umjetnika iz kruga naivne umjetnosti, mada je to drugo pitanje u kolikoj mjeri on pripada ili ne pripada tom segmentu hrvatske umjetnosti. On je od samog početka zapravo bio uključen u neke aktualne tokove umjetnosti poslije, razvoja umjetnosti poslije Drugog svjetskog rata, pa tako je na neki način bio jedinim od sudionika ili suradnika poznate avangardne grupe Gorgona u Zagrebu, a s druge strane i jedan od suradnika, uvjetno rečeno, odnosno umjetnika i jedini umjetnik koji je iz ovog prostora, našeg kulturnog prostora i iz područja naše umjetnosti bio zapravo suradnik, bio jedan od osoba koja je participirala u idejama nadrealizma, dakle vrlo značajnog pokreta umjetnosti nakon Drugog svjetskog rata. Skurjeni je dakle i doticao takva područja koja, sudeći po njegovom djelu i autentičnost, izvornosti njegovog rada, nije primjereno i nije uobičajeno. Ali u njemu su upravo prepoznali avangardisti umjetnosti hrvatske i evropske umjetnosti tu jednu karakterističnu crtu koja nosi u sebi elemente nadrealnog i nadrealističkog s jedne strane, a s druge strane nosi i jednu izvornost jezika i stila, načina razmišljanja, načina slikanja. Skurjeni je održao prvu izložbu u galeriji La Nova Pesa u Rimu, kada započinje njegov uspon. Kasnije postavi izložbu u Parizu, gdje upoznaje Bretona i druge nadrealiste. Od najzaslužnijih upravo za to je i Radovan Ivšić, kojem je posvećena ova izložba. Naime, Radovan Ivšić napravio je prvi predgovor i priredio, organizirao izložbu Matije Skurjenija u Parizu 1962. godine. Na tu izložbu došlo je jako puno publike, pa čak i glavni utemeljitelj nadrealizma i pokreta nadrealističkog André Breton. A dokumentacija govori da su sve slike s te pariške izložbe bile rasprodane. Dakle, i pariška publika već je 60. godina shvatila koliko je Matija Skurjeni dobar slikar. Unatoč svoje prepoznatljivosti na europskoj umjetničkoj sceni, Matija Skurjeni odlučio se nastaniti u Zaprešiću 1953. godine. Ovdje je napravio najveći opus, a sve je darovao tadašnjoj općini Zaprešić 1984. godine, kada je sklopljen ugovor između Skurjenija i općine. Naime, mora se znati da je u Hrvatskoj relativno vrlo malo njegovih slika. Najviše slika je u inozemstvu, na primjer u zbirci Klare Zander, ili u Infeldovoj zbirci, preko stotine slika su vani. Mi smo dobili ovdje u darovnici 1984. godine 11 Matijinih djela i sad je to trebalo negdje smjestiti. Ona su bila isto tako vrijedna kao i one slike koje su bile u inozemstvu u drugim zbirkama. I kako je nama na raspolaganju bio čitav kompleks
Novih dvora koji je bio prilično zapušten. Zajednica općina, odnosno grad Zagreb, odlučili su da obnove hambar za plodine i da tu smjeste Matijinu zbirku. I tako je 1987. godine otvorena galerija koja se zvala onda Matija Skurjeni, naravno po čovjeku koji je donirao slike. Ta galerija je bila u stvari u sklopu onda se to zvalo Narodno sveučilište Zaprešića i jedan dio tog Narodnog sveučilišta je bio i muzej Brdovec. Znači, to je bilo sve obuhvaćeno pod jednu kapu i tako je, kad je Zaprešić postao grad, on je naslijedio tu galeriju Skurjeni koja je još uvijek bila u sklopu Brdovečkog muzeja. I ona je funkcionirala, imala je svoga kustosa, imala je svoga ravnatelja, to je bio profesor Mario Lenković, koji se zdušno prihvatio brige za tu zbirku Matijinih slika i počeo je proučavati, on je inače imao afiniteta za, i još uvijek dan danas ima afinitete za naivne slikare, tako da je on proučavao i pisao djela, evo neka su tu čak i pred nama, o Matiji Skurjeni. Tako da je to bilo i pokriveno, znači, i znanstvenim istraživanjima. Matija Skurjeni je imao jednu dugogodišnju suradnicu i prijateljicu, to je bila učiteljica gospođa Milka Kobeščak. Ona je bila onaj praktični dio tog tandema koja se brinula za njegove autorska prava, za izložbe i tako dalje. I nakon smrti Matije Skurjenoga 4.10.1990. ona je zajedno sa Srećkom Skurjenijem, dakle sinom Matije, naslijedila isto tako određeni broj njegovih djela, ali se brinula i dalje za, opet kažem, hrvatski imidž Matijin. Čak je napisala i jednu knjigu kratkih priča o Matijinom životu, kojeg smo mi čak i preveli na njemački, tako jer je, dakle, ipak najveći dio slika na njemačkom govornom području, tako da se i o tome nešto zna. I koncem 1999. godine, kad se razboljela, gospođa Milka Kobeščak je pozvala k sebi našeg gradonačelnika, gospodina Vinka Morovića, upravitelja, ravnatelja galerije Matija Skurjeni, gospodina profesora Lenkovića, i moju malenkost, ja sam onda radila kao pročelnica za društvene djelatnosti, i izrazila je svoju želju da će, kao i Matija Skurjeni, i ona pokloniti ono što ima kod kuće od njegovih slika i crteža i grafika gradu Zaprešiću. Mi smo ostali bez riječi, ali je ona inzistirala na tome, ali uz jedan uvjet. Ona je, da me uvjet, opet, to se mora reći pod navodnicima, ona je silno željela da ta galerija preraste u muzej. Znači, da to bude jedna ustanova koja na jedan poseban i drugačiji način čuva zbirku slika Matije Skurjena. Mi smo sklopili ugovor, darovni ugovor, bio je prisutan i javni bilježnik, i obećali smo da ćemo sve napraviti da od Ministarstva kulture dobijemo dopusnicu da se ta ustanova digne na nivo muzeja. Ono što je bilo potresno u čitavoj toj priči je da je gospođa Milka Kobeščak 2 dana nakon potpisivanja tog darovnog ugovora umrla. Mi smo ju pokopali kao grad na našem groblju
i brinemo se i dan danas za njezin grob, jer je ona jedna isto tako velika žena za Zaprešić koja je odgojila generacije zaprešićke djece i bila je samo zatajna suradnica jednog velikog, velikog slikara. 1998. bila je 100. godišnjica rođenja Matije Skurjenija, te je tadašnji trogodišnjak, grad Zaprešić, trebao prigodno obilježiti ovu vrijednu obljetnicu. Naravno da smo tu prvo se obratili za pomoć još jednom velikom čovjeku Zaprešićkog kraja, a to je Vladimir Maleković. On je bio osnivač galerije Matija Skurjeni u okviru muzeja. On je u stvari i muzej Brdovec osnovao, a u onim godinama je radio kao ravnatelj muzeja za umjetnost i obrt. On je odmah se odazvao i rekao je da će nam pomoći sa svime što zna i može. Tada su Vladimir Maleković, Vinko Morović i Silvija Bosnar tražili pomoć Ministarstva kulture i tadašnjeg biskupa Bože Biškupića. Na što je ministar pristao i rekao je da će pomoći i financijski i dao nam je svoju suradnicu Arijanu Kralj u odbor za obilježavanje te 100. obljetnice. Tu se pridružio i muzej Naive, mnoge ustanove i iz drugih županija, jer smo mi smatrali da Matija Skurjeni je da on živi u Zaprešiću, ali on je potekao iz Zagorja, tako da nam se pridružila i Krapinsko-zagorska županija. I mi smo sada imali pred sobom stvarno jedan veliki zadatak. Zadatak je uspješno obavljen jer je organizacijski odbor pripremio putujuću izložbu po Skurjenijevom rodnom mjestu. Na njegovu rodnu kuću u Veternici smo za rođendan 4.10. stavili spomen ploču. Nek se zna. Onda smo htjeli napraviti tu izložbu u Zaprešiću, na što se gospodin ministar Božo Biškupić pobunio i rekao je da kakav Zaprešić, Matija Skurjeni je preveliki slikar da bi on imao izložbu u jednom Zaprešiću, da to mora biti u Zagrebu. Ja sam rekla da to ne dolazi u obzir, da je on Zaprešićki matek i da on bi imao izložbu u Zaprešiću. Nakon jedne žustre diskusije, mene pita gospodin ministar, dobro, jel hoćete još i Klovićeve dvore? To reku, molim lijepo, da. Onda se javite gore Festiniju. Nažalost, nismo dobili Klovićeve dvore, dobili smo, jer su termini bili zauzeti, ali smo dobili Gradec. I sad se napravilo nešto što je, mislim, jedinstveno u našoj likovnoj umjetnosti, da je jedan slikar imao istoga dana otvorenje dviju izložbi u dva grada, a da obje te izložbe su obuhvaćene jednim katalogom kojeg je napravio opet naš veliki Vladimir Maleković. Tako da su ljudi naprosto jurili, od 5 sati je bilo otvorenje u Zaprešiću, u 19 sati je bilo na Gradecu. Mi smo morali stići sa jednog mjesta na drugo. I to je bilo isto što je najljepše, jer je onda dan grada bio 30.11., ne još vezan uz rođenje Jelačića. To je bilo sve, moralo je biti natempirano za dane grada. Znači, to je bio 28.11.1998. godine. Za divno čudo, to sve funkcioniralo i uspjelo, a godinu smo završili tako da je galerija Skurjeni, vođena gospodinom Lenkovićem, za 1999. godinu napravila kalendar sa otiscima Matijinih slika. Thank you.
Današnji opus Matije Skorijenija dijeli se na crteže, grafike i slike ulja na platnu. Motivi njegovih radova bili su raznovrsni. Ostavio nam je slike fantastičnih motiva i nadrealnog ugođaja. Uz lirske pejzaže ostavio je dijela sanjarskog značaja, jakih disproporcija i alogičnosti u perspektivi. Matija Skorijeni iznimno je zanimljiv slikar. To je čovjek koji je ostvario vrlo osebujan opus, koji je prepoznat kao jedan od najznačajnijih opusa u takozvanoj outsider umjetnosti, dakle umjetnosti onih umjetnika koji se nisu školovali za slikare, ali su veliki dio života posvetili likovnom stvaralaštvu i ostvarili doista značajne opuse. Stoga bismo mogli reći da je Matija Skorijeni jedan od naših najznačajnijih outsider umjetnika, a uz sve to Matija Skorijeni bio je vrlo rano prepoznat i u inozemstvu, izvan granica Hrvatske. Možda ga najbolje na neki način prezentira ili opisuje jedna, do po meni, prava ideja, prava misao jednog teoretičara koji kaže da on nosi u svome dijelu i u svojoj umjetnosti nosi elemente jedne visoke likovne kulture, jednu eleganciju visoke likovne kulture i s druge strane primitivizam pučkog izraza. To je jedna zgodna tvrdnja i vrlo precizna i točna percepcija i interpretacija njegovog djela, a samim time i njegovog značenja u hrvatskoj umjetnosti druge polovine 20. stoljeća. Njegov opus nalazi se u stalnom postavu muzeja Matija Skorijeni. Izložbeni prostor ovdje u Zaprešiću je doista primjer o čemu je zapravo riječ, o kakvom dijelu se radi, premda je Matija Skorijeni vrlo kasno krenuo u slikarsku avanturu, tek pravo se počeo baviti istinskim umjetnošću i slikanjem i crtanjem, tek odlaskom u mirovinu. Ali od početka, od samih početaka, on je bio drukčiji i tu drukčijost je nosio cijelo vrijeme u svome dijelu, koji jeste jedna zapravo sinteza, jedan izraz jedne duboke osjećajnosti svijeta i života oko sebe, a s druge strane i veliki sanjar, čovjek koji je slikao snove, koji je tu svjetlost, što je također jedna sintagma koja ga dobro obilježava, Radovana Ivšića, s kojim je surađivao u Parizu u sklopu tog njegovog odlaska i boravka, odnosno u krugu nadrealista, koji je rekao da je cijelo slikarstvo, cijela slikarska avantura Matije Skorijenija zapravo traganje za svjetlošću sna. I to je ono što ga najbolje obilježava. To je poseban rukopis, vrlo istančan rukopis, prije svega on je veliki crtač, ali i jedna nevjerojatna poetska imaginacija kojom on stvara, kojim zapravo interpretira svijet i život oko sebe, a istovremeno duboko proživljava i nosi u svom dijelu jednu humanističku crtu zajedništva. Matija Skorijeni ostao je zapamćen u hrvatskim, europskim i svjetskim umjetničkim krugovima po svom životu i djelima. Matija Skorijeni jeste jedna specifična pojava i jedan osebujna stvaralačka osobnost u hrvatskoj umjetnosti 20. stoljeća. Možda ovo zvuči pretenciozno, ali činjenica jest da je Matija Skorijeni svojim radom, svojom umjetnošću, svojim životom to i pokazao. No upravo je 25. obljetnica njegove smrti prilika da se utvrdi značaj Matije Skorijenija te da se to i dostojno obilježi. Htjela bih samo reći da bih jako željela da se Matija Skorijeni opet stavi na njegovo pravo mjesto u hrvatskom likovnom životu, da ga se ne zaboravi, ne zato jer bi ga Zaprešćani zaboravili, nego da ga se ne zaboravi, vrlo prozaično, financirati ono što mi sada tu imamo i čuvati. Naime, trebalo bi napraviti izložbe onih dijela koje su vani,
koje mi nismo uspjeli nikada vidjeti uopće u našoj zemlji. Međutim, to su vrlo skupe priče, transport i osiguranje tih slika je beskreno skupo. Gospodin Lenković je bio u pregovorima sa gospođom Candar i ona je bila spremna nama barem jedan dio te svoje zbirke. Međutim, mi za to novce nemamo. Ali Hrvatska bi mogla imati te novce, ako ga nema muzej Skurijeni. Ali da opet ujedinimo ovako snage kao što smo za njegovu 100. obljetnicu, mislim da bi se moglo nešto dobiti. Da vidimo, jer šteta da imamo takvog umjetnika, a da ne znamo za njegova djela, da ga znamo samo iz literature. I smatram da stvarno bi ovaj grad trebao muzej Skurijeni staviti na ono mjesto koje njegovo ime, slikar čiju zbirku on čuva, zaslužuje. Neizreciva je slika Stari Pariz. U tom je dijelu nešto što je prepoznatljivo samo intenzitetom individualnog predosjećanja. Njegovi motivi su krajnje neodređeni i zagonetni. Naslikane stvari su prepoznatljive, ali iz njih je prognana njihova realnost. Skurijeni pokazuje da sve može dospjeti u sliku i postati slikom, po sistemu samo umjetniku poznatih čudesnih veza i odnosa. Čuvajmo uspomenu na ovog čudesnog umjetnika sanjarske vizije, koji je živio s umjetnošću i ostavio neizbrisiv trag u hrvatskoj, europskoj i svjetskoj kulturnoj javnosti.